Današnjim dana oko 2 sata iza ponoći policijski službenici Policijske uprave Zagrebačke pružili su intervenciju povodom dojave, odnosno saznanja o suicidalnim namjerama jednog građanina. Dolaskom u stan u području Mlinova zatečen je muškarac koji je bio u narušenom zdravstvenom stanju i nažalost troje malodobne djece koje nisu davali znakove života. Dolaskom hitne medicinske pomoći potvrđena je nasilna smrt troje malodobne djece, a muškarac je odvezen i hospitaliziran u KBC Sestre Milosrdnice. Od strane policijskih službenika ekipe za očevid provedena je očevidna radnja uz rukovođenje zamjenice županijske državne odvjetništva. Ono što mogu potvrditi da je kriminalističko istraživanje u tijeku i zbog dostojanstva žrtve da se nismo u mogućnosti odgovoriti. Ovom prilikom kazala bi sućut obitelji, odnosno prvenstveno majici i ostalim članovima obitelji, kako i na Policijskoj uprave Zagrebačke, tako i u svojoj osobi. Hvala. Bila je s nama Nikolina Grubišić-Požar iz Policijske uprave Zagrebačke, koja je upravo komentirala stravični slučaj nezapamćenog ubojstva koji je noćas u oko 2 sata potresao Zagreb. Naime, rastrojeni otac ubio je troje svoje maloljetne djece, blizance od 7 godina i dječaka od 4 koji je spavao u svom krevetiću. Ponavljam, ovaj nezapamćeni slučaj šokirao je Zagreb, cijelu Hrvatsku. Kriminalističko istraživanje je u tijeku. Uskoro će biti izjave i iz KBC Sestre Milosrdnice gdje se nalazi ubojica čije je stanje stabilno. U tijeku je kriminalističko istraživanje, a više informacija u ovom zaista stravičnom zločinu možete pročitati u Večernjem listu i na portalu Večernji.hr. Ponavljamo, jučer oko 2 sata u noći zagrebačka je policija radi dojave o mogućem samoubojstvu provalila u penthouse stan na zagrebačkim Mlinovima, gdje je zatekla stravičan prizor mrtvih tijela troje malodobne djece i njihovog ubojice oca, koji je i sam pokušao počiniti samoubojstvo. Slučaj u ime policije za Večernji list upravo komentirala Nikolina Grubišić-Požar, voditeljica odjela za maloljetničku delikvenciju. Te u ime Policijske uprave Zagrebačke izrazila sućut obitelji ubijene djece, te ponajviše majci, koja je odvezena u teškom psihičkom stanju u bolnicu u Dubrovniku. Okolnosti cijelog slučaja još uvijek se utvrđuju. A podsjetimo, svoj stravičan čin ubojica je najavio na svom Facebook profilu, gdje je ostavio oprošteno pismo u kojem je naglasio kako zbog nesuglasice između bivše supruge i njegove sadašnje djevojke te novčanih problema će počiniti nešto strašno šta Zagreb nikada neće zaboraviti. Bilo je to sve iz ulice Matice Hrvatske. Hvala vam što ste nas gledali.